su kordiljerski Indijanci? Gdje su i kako živjeli? Saznaćete ako budete pažljivo slušali ovu moju pjesmu o njima. Odani božanskoj rijeci, Inke, Maje i Asteci. A danas gdje je Meksiko slavni, Asteci su bili glavni. Ako do sad niste znali, najviše je Maja u Gvatemali. Inke su ko gorske vile naselile Peru i Čile. Rijeci, Inke, Maje i Asteci.